mogu raditi što hoće. Kad se zabije gol, ja nemam ništa protiv toga, tako da ja ne vidim tu nikakav disrespect, tako da naravno ima sve svoju granicu, ali što se tiče Plejsa, ja znam kako Brazilci dišu, žive uz pjesmu, rodili su se uz pjesmu, tako da ja ne vidim ništa loše, samo pozitivno. Definitivno je Brazil favorit i bili su i prije ovog svjetskog prvenstva, realno kad pogledamo igrače na kojim pozicijama, oni doslovce imaju dvije ekipe u kojem bilo kojem trenutku mogu promijeniti tijek utakmice, tako da definitivno jesu favoriti i iskreno mi nemamo problema sa tim. Cijenimo svakog, poštujemo svakoga i tako ćemo se i pokazati na terenu. Pa je, igranjem u Premier Ligi sam navikao na borbu i na teške utakmice i mislim da će to trebati protiv Brazila da se nametnemo. Mi se želimo nametnuti prvo igrački, a onda naravno i pokazati fizičku moć, biti čvrsti u duelu, pokušati se izboriti za svaku loptu, biti na drugoj lopti, tako da to će biti iznimno bitno i mi smo spremni na to. Imamo još dva dana da se dobro pripremimo, dobro odmorimo i pokažemo pravu Hrvatsku u petak. Mislim da svi znaju koja je važnost Luke Modrića, to je nevjerovatno za Hrvatsku, tako da naš kapetan, naš vođa i ponosni smo što ga imamo, tako da velika čast igrati uz njega i učiti svaki dan iznova, tako da mogu samo reći naš kapetan i naravno najbitniji igrač ove reprezentacije. Sluša, upija i mislim da je on daleko ispred mene nego što sam ja bio sa 20 godina, jer ima takvu kvalitetu, to je već sad pokazao na ovom svjetskom prvenstvu i prije toga, i nije ni čudo što se svi klubovi zanimaju za njega. Evo, nadam se da će i on tako za 15 godina pričat da sam mu ja dao savjete.